situacije, dragi gledatelji. Kornatska tragedija koja se dogodila 30. kolovoza ove godine jedna je od najvećih mirnodopskih nesreća koja je pogodila Hrvatsku. Nezapamćena pogibija 12-orice vatrogasaca na najgori je mogući način pokazala nefunkcioniranje sustava za djelovanje u kriznim situacijama. Obitelji poginulih bolno vrište, javnost je zgrožena i traže se krivci. Provodi se istraga, no imenovani će biti samo žrtveni janjci jer je krivac cijeli sustav na čelu kojeg je Državna uprava za zaštitu i spašavanje i ravnatelj Đuro Poldrugač. Poldrugač i ministar unutarnjih poslova Kirin još uvijek nisu podnijeli ostavku kako bi omogućili nepristranu istragu. Služba koju je vlada osnovala 2004. godine vatrogascima na Kornatima nije osigurala nikakvu vezu. Intervencija je bila katastrofalna i potpuno neisplanirana, a i sama akcija spašavanja doživjela je debakl. Pozivi spasiteljima kasnili su nekoliko sati, te nisu bili obavješteni o tome da ima ozlijeđenih. Zato u ekipi nije bio liječnik kojim je već na otoku trebao pružiti pomoć. Najsumnjivija je u cijeloj priči uloga vojnog helikoptera i vojnih snaga koji su se mimo zakonske procedure pojavili na otoku. Postoji opravdana sumnja obitelji da je vojni helikopter gasitelje zalio kerozinom. Izjave splitskih liječnika potvrđuju da je benzin nađen i na tijelima nastradalih. U tom smislu, krajnje je sumnjiva činjenica da javnosti još uvijek nije omogućeno da pogleda spodni helikopter i oštećenja na njemu. Nejasno je zašto je požarište nakon nesreće bilo pod kontrolom vojnih specijalaca i tko ih je ovlastio da rade civilni posao. Mnogi misle da bi prava istina o Kornatu predstavljala pravo svjedočanstvu o tehničkom i materijalnom rasulu u našem zrakoplovstvu. Ipak, ni ministar obrane Rončević nije dao ostavku iz moralnih razloga i nije omogućio neovisan rad istražnih tijela. U večerašnjoj emisiji pokušavamo saznati pravu istinu o kornatskoj tragediji i prisjećamo se svih onih koji su tamo ostavili svoje živote. Tko su bili kornatski vatrogasci, vidjet ćemo u velikoj priči Rahele Vuković. Marinko Knežević rođen je u lipnju 1955. godine u Boraju pokraj Šibenika. Mirno, seosko dijete, odraslo je u ozbiljnog radnika i čovjeka. Nakon što je 77. godine odslužio vojni rok u Leskovcu, vraća se u Šibenik i 7. srpnja iste godine postaje profesionalni vatrogasac. Vinogradarstvo, vrt, kuća, supruga Celestina. To je bio njegov način života. Svako jutro bi se ja digla prva, skuvala čaj, kavu i njega bi, kad bi ja išla čuvat ovce, ja bi njega zvala nek se diže na autobus. Marinko i Celestina u 14 godina zajedničkog života svugdje su išli zajedno. Zajedno su radili u polju, u vinogradu, a kad god je Marinko bio doma, uživali su u svojoj kući. Djece nisu imali. Marinko je volio svoj posao, vatrogascima iz postrojbe često je znao skuhati ručak ili napraviti sendviče. Brinuo se o njima poput pravog oca. Ostaće zapamćen po svojoj dobroti. Prije 32 godine, 24. travnja, rodio se Ivan Marinović, prvo dijete u obitelji Igora i Ranka Marinović. Obiteljska ljetovanja na Maloj Barci trajala su i po dva mjeseca. Ivan je s obitelji oplovljavao Hvar, Brač, Kornate. Nestašni dečko iz Šibenika volio je stripove, kutao je Alan Forda. Obožavao je automobile i kao dijete, ali i kao mladić. Nije propustio niti jedan auto show u Zagrebu. Ratove zvijezda, njegov omiljeni film, pogledao je bezbroj puta. Ipak, najviše od svega, obožavao je malu Brunu, svoju nečakinju. 96. Ivan se priključio vatrogasnoj postrojbi u Šibeniku. Školovan, odgovoran, bio je čovjek koji je volio odlučivati sam za sebe. Posljednje 2,5 godine imao je djevojku Eminu, voljeli su putovanja, a u rujnu ove godine trebali su početi zajedno živjeti. U šibenskoj obitelji Klarić 16. prosinca 1974. rodio se sin Dino. Otac i stric, obojica vatrogasci, na Dino su prenijeli ljubav prema gašenju požara. Nakon završene srednje elektrotehničke škole počinje raditi kao vatrogasac u javno vatrogasnoj postrojbi Šibenik. Uz posao uspjeva završiti i fakultet i postaje inženjer vatrogasne zaštite. Prije 12 godina, točno na Oluju, upoznaje Živanu, djevojku za koju će se 2 godine poslije oženiti.
prije 9 godina, Dino je dobio sina Joška, a kćer Lorna rodila se prije 4,5 godine. Bio je blag prema djeci i nikada ih nije kritizirao. Imao je još jednu veliku ljubav, zlatne ribice. On bi mene naveče probudio, ja bi otišla dicu uspavati i zaspala nekad s njima. On bi mene probudio da me pita jesam li im dala jesti. Jer ne bi mogla ići spavat ako nije uvjeren jesu li te ribice dobile jesti. To su 4 ribice zlatne, a od dici šta ću vam uopće govorit kakav je bio otac. I meni suprug. Obrazovan, detaljan, vješt djecom, brižan. Takav je bio Dino Klarić. 52-godišnji Tišnjanin Ivica Crvelin 13 godina radio je u vatrogasnoj postrojbi Šibenik. Kao mladić počeo je svirati u tišnjanskoj glazbi. Tamo je upoznao suprugu Ajku s kojom je imao dvoje djece, kćer Vesnu i sina Antu. Mještani će za njega reći kako je bio pravi težak i kako mu nikada nije ništa bilo teško učiniti i odraditi. Volio je vatrogastvo, a ljubav prema tom poslu prenio je i na svoga sina. Jedan ispit dijelio je Antu Crvelina do završetka škole za profesionalnog vatrogasca. Obožavao je sport, a najviše od svega volio je odbojku. Bio je prvotimac odbojkaškog kluba Šibenik. Kako nije imao svoj auto, znao je ponekad pješačiti i do 6 km da bi došao na trening. Ponekad bi, bez znanja roditelja, uspio prokrijumčariti obiteljski pršut i vino za svoje prijatelje. Bio je itekako ponosan na te obiteljske proizvode. Zauvijek je želio ostati živjeti u Tisno. Još se jedna tišnjanska obitelj uvijek mogla ponositi svojim sinom. Tomislav Crvelin rođen je u rujnu 84. Jednostavan i neposredan bio je i kao dijete. Njegova najveća ljubav, truba, bila mu je stalno u rukama. Počeo ju je svirati sa 12 godina, a 2 godine kasnije bio je u velikom orkestru tišnjanske glazbe. Pomalo od toga učenika, od toga dječarca, postaje čovjek i to pravi i onda taj, pomalo se taj odnos mog autoriteta i njega kao učenika smanjiva da bi na kraju postali i prijatelji. Je. Bio je veslač, kapetan vatropolske momčadi iz Tisnog. Svako malo doma bi donio neku novu medalju, ali oko svog uspjeha nikada nije radio euforiju. Bio je nezamjenjiv i kao sportaš i kao glazbenik, ali i u društvu. S njim bi uvijek bilo nekako drukčije. U zimu 88. rođen je Josip Lučić. Otac Milivoj želio je da Josip bude glazbenik, usmjeravao ga je ka tomu. No Josip je izabrao sport, nogomet ga je oduševljavao. Svom ocu bio je desna ruka. Zajedno su uređivali stare brodove i motore, odlazili u polje, a uvijek je negdje u danu bilo vremena i za ribolov, kojeg je jako volio. Sa prijateljem bi uvečer otišao ono na lignje ili uz ostima u straj. I onda bi se ova zabrinula, nema ga do 2 sata u noći. Gdje, šta je, zove ga na mobitel, pa je tu sam ti ja, kare, tu blizu, od ovih prvih otoka, kare, evo mene doma, vidit ćeš, kare, jutro otvoriš frižidera, no, puno ribe i tako. 19-godišnji Josip Lučić prošle godine završio srednju kuharsku školu, a u DVD-u Tisno odsluživao je civilni vojni rok. Još su mu nedostajala samo 2 tjedna da ga odradi do kraja i da se tada otisne u život. 16-godišnji Marko Stančić rođen je na Božić 90. Bio je najmlađe dijete u kući, mlađi od svojih sestara 15 i 10 godina. Bio je obiteljski mezimac i središte svoje obitelji. Vedar i nasmijan bio je i doma, ali i u školi. Marko je volio sport, igrao je nogomet, a s funcutima je strastveno navijao na svim utakmicama. Prošle godine bio je i razredni djed Božićnjak. Ljetne praznike provodio je u Tisnom, kod bake, a sa samo 13 godina Marko je napravio prve vatrogasne korake. Prošle godine prvi puta obavljao poslove osmatračama, što je bio jako ponosan. Marko Stančić ove godine trebao početi s praksom i krenuti u 3. razred srednje tehničke škole u Šibeniku. Sanjao je kako će jednog dana postati student građevine. Njegovi prijatelji iz razreda zauvijek će pamtiti Markovu rečenicu: ako ja umrem, nemojte vi plakati, vi meni zapjevajte jednu.
Vodičanin Gabriel Skočić rođen je u travnju 1988. Živahan i neuhvatljiv, takav je bio kao dijete, ali i kao mladić. Bio je rođeni vođa, svestrani sportaš. Volio je puno spavati, nekada bi prespavao i školu, pogotovo zimi kad mu se jednostavno ne bi dalo ustati iz toplog kreveta. Gabre, tako su ga svi zvali. Pa on je bio uvijek vedar, nasmišen, uvijek spreman pomoći u svakoj situaciji, uvijek za akciju, za ekipu. Znači, kako je uvijek nekome trebalo nešto, on bi uvijek uskočio, pomoga, koga god moga. Oduvijek je volio glazbu, sport, a najviše od svega volio je bicikl. Ovaj dvostruki prvak Hrvatske u biciklizmu sve je podređivao najdražim sportu. Privlačila ga je i vojska, jedva je čekao odlazak na odsluženje vojnog roka. A vatrogasac, to je želio biti od malena. Karlo Ševerdija prvo je dijete u svojoj obitelji. Kao mali bio je živahan, no ipak poslušan. Nakon što je završio osnovnu školu u Vodicama, upisao je srednju industrijsku tehničku školu u Šibeniku. 17-godišnji Karlo volio je veliko društvo, obožavao biti okružen ljudima. Želio je biti vatrogasac, jednako kao i njegovi prijatelji, Gabriel Skočić, Hrvoje Strikoman i Mario Jozić. Znači nas četiri, ja, Gabriel, Hrvoje i Karlo, mi smo se držali, bili smo s posla, vanka skupa ujutro raditi, ići okolo po upolje, tako sve smo skupa radili. Karlo je imao i sportske ambicije, bio je visok gotovo 2 metra i neko je vrijeme trenirao rukomet. Najuporniji je ipak bio kada se radilo o vatrogastvu. Reagirao je na požare i kada nije bila njegova smjena. Karlo Ševerdija završio je tek 3. razred srednje škole. 31. kolovoza trebao je sa svojim razredom otputovati na ekskurziju u Prag i Beč. 11. veljače 1989. rodio se Hrvoje Strikoman. Već kao mali bio je ministrant, a bio je i član žudija, što je u Vodicama velika čast. Volio je pjevati, glumiti i uvijek su ga učiteljice angažirale u školskim predstavama. Kao mali želio je biti policajac na motoru. Nikada nije bježao od velike odgovornosti koju je imao kao vatrogasac. Bio je obziran prema svemu i svima, a naravno najviše prema obitelji. Za baku Paulu bio je poseban. Spremila sam mu marendu. Šta mi je reka, sve sam mu kupila. I oputila sam, nikad nije ni došla, ni iša ako mi nije reka babo Bog, babo Bog. A koliko sam ga puti pojubila kad bi došla. Od nestašnog klinca s Vodičke rive, Hrvoje je izrastao u odvažnog i odgovornog mladića koji je imao jednu svoju veliku želju. Jednom, kada to bude moguće, želio je otići u Barcelonu i posjetiti Nou Camp. Želio se uživo diviti stadionu kluba kojeg je toliko volio. Ante Juriče Mikulin točno je znao što želi raditi kada odraste. Rođen je u rujnu 85. i oduvijek je živio u Vodicama. Otac mu je vatrogasac, pa nikome nije bilo čudno što je Ante još kao klinac prošao obuku za gasitelja. Volio je putovanja, za frkanciju. Nakon završene srednje škole u Šibeniku, otišao je na fakultet u Zagreb. Studirao je na Visokoj školi za sigurnost na radu i zaštitu od požara. Uvijek se želio vratiti u Vodice, nikomu nije ni palo na pamet da bi ostao u Zagrebu nakon fakulteta, ali je predano učio, bio je super student, ostalo mu još 6 ispita do kraja, do diplome. Dino i Ante prijatelji su cijeli život, još od vrtića. Njihovo prijateljstvo nastavilo se i na fakultetu. Posljednje 2 godine bili su cimeri u Zagrebu. Kina, kave, menza, predavanja, tako je posljednjih godina živio Ante, koji je, kako kaže Dino, odlično kuhao i znao pripremiti dobar ručak. I on je bio član Vodičke glazbe, bio je žudija i na kraju bio je dečko koji je svoj životni poziv vidio samo i isključivo u vatrogastvu. Rahela Buković, Latinica. Gledatelji, s nama su u studiju gospodin Ivica Strikoman, otac stradalog Hrvoja iz Vodica. Dobro večer. Gospođa Dijana Vodanović, prijateljica, dugogodišnja prijateljica obitelji Strikoman. Dobro večer. Od kad ste prijatelji? Dobro večer.
Od početka domovinskog rata. Jako se dobro poznate. Jako dobro i jako smo povezani. I u ovoj ćete emisiji, pretpostavljam, moći puno jasnije postavljati pitanja koja muče obitelj Strikoman. Nadam se da hoću. Da. S nama je i gospođica Nina Stančić, sestra stradalog Marka iz Šibenika. Tako? Dobro večer, tako je. Da. Evo, ovo je prilika za vas od 30. kolovoza. Mnoga pitanja vas muče, na mnoga pitanja niste dobili odgovore. Možete ih sada postaviti, Nina. Evo, ovako, prije svega ja imam veliki broj pitanja, a kao što primjećuju gledatelji mi u studiju, veliki broj pozvanih ljudi se nije ovdje pojavio. Pa ja, ako mogu biti slobodna, bi gospodinu... Oprosti, prije nego što nastaviš, samo da kažem da smo mi, dakle, u ovu emisiju pozvali ljude iz Ministarstva unutarnjih poslova, ravnateljstva policije. Oni su taj poziv odbili. Kažu da, s obzirom na ono što je pokazala policijska istraga, koja je zaključena, nisu u mogućnosti javno govoriti sve dok se ne završi kazneni postupak koji je u tijeku. Istu molbu poslali smo i Državnoj upravi za zaštitu i spašavanje, gospodinu Đuri Podrugaču. On nam je također zahvalio na pozivu i smatra da još uvijek dotraje službena istraga koju vodi stručno povjerenstvo, ne može ništa govoriti, ne može javno istupati. Izvolite. Eto, hvala što ste mu upozorili na to, ali je paradoks u svemu tome što isti ti ljudi koji u ovom trenutku nisu spremni davati izjavu u latinici, isto tako daju izjavu nekim drugim medijima. Pa s obzirom da je tu su druge osobe koje su pozvane u ovaj studio, ja bih se za početak obratila gospodinu Gaušu. Ja za vas imam jedno pitanje, vi branite cijelo vrijeme struku i smatrate da od početka akcija bila po propisima odrađena. Najprije dobar večer. Dobar večer. I evo još jedan put u ime svih vatrogasaca Hrvatske suosjećamo zbilja s vama i teško i nama, iako ne možemo mjeriti sa vašom boli koju vi doživljavate, ali vjerujte mi, nama sigurno kao vatrogascima, na kraju krajeva meni osobno sa dugim stažom u ovoj djelatnosti, nisam nikada ovo doživio. Zbilja je ovo jedna od najvećih tragedija, ja mislim, Drugoga svjetskog rata na ovom. Ovo što sad vi velite, ja branim struku. Ja, kad sam nešto i govorio oko toga, onda sam pokušao samo reći da je teško kada se je u startu krenulo, a krenulo se po meni naopačke. Na kraju ovoj sastavi vi sami rekli, u medijima je bilo svega, čak i određene institucije su davale određene izjave. Moram reći da je prema struci bio određeni i linč i prema pojedincima. Ja moram ovdje isto napomenuti da je ovo moguće, zapravo da su moguće strašne reperkusije prema našoj isto djelatnosti. Znate, teško je reći kada recimo zapovjedni lanac kompletno od vrha pa do dole kaže neko da li trebaš poći, ne trebaš li poći. Da li sutra, recimo, ne znam, u stambenom objektu, ima masu stambenih objekata, imate boca, butan, propan, i sad moj zapovjedni lanac do mene ili od mene dalje i kaže, čujte, ko zna, tu može doći do eksplozije. Kako ću ja sutra reći da taj više ne ide? Mi smo, recimo, kroz vatrogasnu organizaciju, mislim, nemojte ovo krivo shvatiti kako ću nazvati, ali recimo fajteri. Ima nešto u tome da smo mi, radimo sa srcem. Gospodin Gaoš, mogu vam postaviti jedno pitanje? Da je danas pred vama isti izazov, onaj koji je bio 30. kolovoza pred onim zapovjednicima, biste li vi stvari radili na isti način kao što su radili oni, ili biste nešto drugačije? Pa, evo, ali odgovorit ću vam, ali samo da vam kažu ovako, gledajte. Radite vježbu, pripremate vježbu i nakon vježbe idete analizu da vidite gdje se pogrešili i tako dalje. Odluke i zapovjedi i odluke su ipak se dešavaju na osnovu procjena. Ta procjena je veoma relativna. Ja procjenjujem da će tamo biti događaj ovako jednako. Recimo konkretno, evo oko Kornata je bilo najprije da li je avantura, da li nije, da li trebalo gasiti, da li ne treba gasiti. Ja samo moram reći da je to nacionalni park i da praktično se na Kornate išlo gasiti. Ja ne govorim sada prije 30 godina ni 40 godina. To je jedna činjenica. I dosta požara je tamo bilo, gdje je bilo u biti to, ipak ćemo reći, malo rutinska događaj. Na kraju kraja sad se izlo diskutira koliko je te trave bilo, da li 30 cm, da li 20, da li u onoj kotlini bilo pol metra ili tako dalje, ne znam da ne idemo sad u detalje. Prema tome, ja bi vjerojatno isto poslao normalno na intervenciju, gašenje tog događaja. Da, slažete li se da je tu bilo puno nekoordiniranih stvari?
Pazite, oko koordinacije, gledajte, u samom startu, recimo, događaj poslao se ljude, normalno je na otok, na Kornat, treba je doći voda koja je i došla i sve što se dalje događalo, je ipak, čujte, hoćemo, nećemo splet ovaj okolnosti. Ja mislim, ja znam da je teško, sada isto ovako, pa jer vi imate svoje razmišljenje i sve skupa. Ja da sam u situaciji vašoj, ko zna kako bi ja isto reagirao, da se razumijem. Ja pokušavam samo kao struka. Mi kad smo nedelju došli, ali gledajte, nismo bili pod nikakvim pritiskom, ma baš pod nikakvim pritiskom. Zapovjednici županijski od Istre do Dubrovnika. Išli smo tamo helikopterom i gledali smo, i mi smo prvu stvar koju smo postavili tezu eruptivnog požara. To je činjenica. Poslije je bilo nije, pa je, pa ne znam, goriva, pa tako dalje, tako dalje, tako dalje. Ali mi smo postavili tu tezu. Ja znam da je teško prihvatiti. Moram priznati da, da ta teza baš nije uvjerljiva, malo ljudi ju je razumilo i shvatilo, nekako to materijalno nije baš dokumentirano kroz medije. Dobro, gledajte ovako, ja ću vam reći, nekoliko simulacije se radilo, pa čak vam, evo, ja sam to danas isto rekao, mi smo radili, evo, na Primorsko-goranskoj županiji, veoma kvalitetnu jednu simulaciju, dozvolite da je simulacija, na osnovu određenih parametra poznatih, neki parametri su vam poznati, neki ih miksate i dobivate određene veličine i određena saznanja, znate. Ljudi koji eventualno, ne znam, nisu bili u tim događajima, vi imate u mikrolokaciji strašne stvari dešavaju. Kad govorimo, recimo, ne znam, isto ljudi otprilike diskutiraju, znate, kad je plamen, pa da je tako plamen dolazi, oni bi se bili makli, znate. Oni da su bili jedna minuta, da su bili minutu, samo minutu, s one strane ili minutu s ove strane, ništa ne bi se bilo desilo. Minutu, dve. I da je bilo plamen, oni bi se makli. Nisu to bili ljudi, to su bili itekako iskusni ljudi. Na kraju krajeva, pokojni Klarić koji je vodio, to bi iskusan čovjek. Ok, hvala vam. Možete dalje. Ja se ispričam, vi meni na moje pitanje niste odgovorili koje sam vam ja postavila. Da li je sve išlo po planu? Konkretno u ovom slučaju vi ste odgovorili da je bio medijski linč, pri tome ste pretpostavljam mislili na gospodina Dražena Slavicu. Pa vas ja pitam, s obzirom da je on bivši zapovjednik Šibensko-kninske županije, on je trebao znati ko može ući u helikopter, na koji način ulazi se u helikopter, da li maloljetnici i da li ročnici i svi oni koji nisu obučeni za taj desant smiju biti u helikopteru. Dobro, nisam na... ja pretpostavljam, ja nisam rekao da ste na to mislili, ja pretpostavljam. Ne, ne, nisam, dozvolit ćete te detalje, gledajte, ja o tome imam svoje mišljenje i tako dalje. Ja se slažem. Znate, ja o tome, evo, nisam za ovog momenta o tome ni mislio, nisam razgovarao, ako ste mislili na to, jer to ne postoje nekakvi, da tako kažem, pravila igre i sve skupa. Ok, hvala vam. Izvolite, gospođo Vodanović i gospodine Strikoman. Ja bih se, gospodine Gauš, vama obratila na ovu temu eruptivnog požara. Kažete da ste odmah u nedjelju, pretpostavljam 1. rujna, svi zapovjednici bili na Kornatu, da, i postavili ste tezu eruptivnog požara. Ono što smo mi mogli pročitati u medijima o eruptivnom požaru, to je da se on kretao kotlinom, da je stvoren efekt dimnjaka u kojem je došlo do stradavanja. 16. rujna Županija Šibensko-kninska je organizirala odlazak obitelji vatrogasaca na Kornat i hrvatskih branitelja iz 1991. godine. Svi smo bili tamo. Jeste, kroz kotlinu smo se penjali dok smo došli do mjesta njihove pogibije. Mjesto gdje su oni poginuli, koja su nama pokazana kao mjesto svakoga pojedinca, da obitelj tu može položiti cvijeće i zapaliti svijeće, nije bilo u kotlini. Ni u kakvoj kotlini. To je bilo, neki su bili tako reći na samome vrhu. Na putanji eruptivnog požara koja stvara efekt dimnjaka, nađen je samo jedan vatrogasac, to je onaj 13. kojeg su našli u rano jutarnjim satima petka, po objavi u medijima negdje oko 3 sata. Činjenica jest da su njegove ozljede posve drugačije od ozljeda ostalih ovih 12 ljudi, od kojih je danas 11 mrtvo i on 12. Dakle, taj eruptivni požar svima nama djeluje jako nevjerojatno. Ok, to smo već svi zaključili. Gospođo Vodanović, kad ste bili tamo na toj rekonstrukciji, kakvi su vaši bili dojmovi? Što se tamo zapravo dogodilo? Kakav ste vi zaključak donijeli? To su pitanja koja su nama, gospodine Denis, nedorečene, na koja mi večeras tražimo odgovor. Mi smo se nadali da će pozvana gospoda
iz nadležnih državnih službi biti tu da će nam oni dati odgovore. I želimo pomoći istrazi da ide u pravome smjeru, da se ti odgovori nađu. Što smo zaključili? Pa zaključak je vrlo jednostavan. To je ono što sam malo pre rekla. Mjesta gdje su nađeni mrtvi i gdje su bili ranjeni, nije moglo biti na putanji eruptivnog požara koji stvara efekt dimnjaka, kako je to objašnjavano kroz medije. Nadalje, gospodine Gauš, dopustite... Nisam ništa rekao. Dopustite mi samo jednu stvar. Na tom mjestu neki su bili mrtvi i u takvom stanju da su bili apsolutno neprepoznatljivi. Neki su bili živi, opečeni, sa različitim stupnjem intenziteta su bile njihove opekotine. Svi oni su se nalazili u krugu nekih 50 metara. Mislim, gospodine Denis, otprilike ovako veličine vašega studija. Ovi poginuli bili su bliže jedni drugima od ovih koji su bili ozlijeđeni. Oni su dakle bili bliže nečemu što je dovelo bliže do toga. Bliže nečemu, epicentru nečega, ali čega to mi sad ne znamo. Da je vatra prešla preko njih takvom brzinom 72 km, kako se govorilo, bilo bi očekivati da su ozljede svih jednake, da su svi jednako stradali. Gospođo Vodanović, oni su bili u vrlo čudnim položajima. Da, to su nam rekli očevici. Da su položaji tijela, ne svih tijela, ali je primjer bio naveden jednoga tijela koje je bilo glavom na zemlji, a nogama u zraku. Može li, gospodine Gauš, od vatre biti takav položaj tijela? Pa što je bilo sa kacigama, gospođo Vodanović? Po našim spoznajama, neke kacige su rastopljene. Neke kacige su ostale čitave na mjestu tragedije. Nadalje, na mjestu tragedije nađeni su neizgoreni i mobiteli i fotoaparati. Papirnate maravice neizgorene, vrećica sa hranom. To je bilo dalje od ovih mrtvih, to je bilo tamo negdje blizu ranjenih. Na ruci jednog poginulog, koji je bio u jako lošem stanju i majka ga identificirala pomoću plastične bijele narukvice. Plastične narukvice. Dakle, plastična narukvica nije izgorela. Ljudi su bili izgoreni, a noge u čizmama nisu bile izgorene. Po njima su neki roditelji prepoznavali svoju djecu. Od čega su oni, gospodine Vodanoviću, samo mi to recite, od čega su mogli na taj način izgorjeti, kako vi pričate? E to ja sad ne znam, to je ono što mi želimo upravo saznati. Da li od tog eruptivno navodne znakove požara? Nevjerojatno je da trava visoka 20 ili 30 cm može izazvati i takve različite ozljede. Dakle, ovi mrtvi, ovi ozlijeđeni, a vidimo po vremenu kako su umirali naknadno ti ljudi, da su i ozljede bile različite. Po našem mišljenju to ne može nastati od trave. To misli naša javnost. A što je bilo? Mi tražimo taj odgovor. Vidit ćemo to u sljedećim reportažama. Nina, kratko vi. Ja se ispričavam, ponovo se vraćam na vas, gospodine Gauš. Možete vi meni kao jednom laiku reći što je to eruptivni požar? Zamislite da ja imam 10 godina i ne znam što je to eruptivni požar. Na najjednostavniji način vi to meni objasnite. Dobro, pokušat ću, a ne samo gledajte ovako, ja se ne bi sada na kraju kraja ipak, ono što je i rečeno, neki nisu i doživjeli, rečeno je da se vodi istraga i sve skupa. Mi se možemo ovdje dokazivati, ja mogu sada recimo i vam objašnjavati ove sve stvari koje ste rekli, ja vam mogu objasniti isto što je rečeno tamo, rekao sam gospodinu Strikomanu, govori oni hrastići koji su karbonizirani, pola lišća je izgoreno, pola nije. Kaže zašto je to? Zato što je bilo polegnuto, zato što je bio jedan huk, zato što dolazi ugrijani plinovi daleko, daleko prije. U peti se nešto dešava prije i ja kažem, oni su bili iznenađeni. Dobro, o tom potom. Da li je bilo sada ovo aludiranje na gorivo i tako dalje? Mislim, ja kažem, neću se upuštati sada u te nekakve procjene. Ovo kad govorite eruptivni požar. Možete mi to samo pojasniti, ali ja stvarno u istinu ne znam, pretpostavljam da niko od nas ne zna što je to eruptivni požar i samo me zanima, ispričavam se što vas prekinam. Da li ste vi ikad u vašem dosadašnjem iskustvu vatrogastva se susreli s pojmom eruptivnog požara i da li mi možete nabrojati bar 5 ili 6 država na svijetu ovom gdje se dogodio eruptivni požar? Dozvolite, mislim, nismo na kvizu i tako, ali mislim, ali čekajte, dozvolite samo da vam kažem. Poznato je i u literaturi i znamo događaje, ja kažem osobno, ja sam na stotine i stotine događaja nismo imali. Nismo imali požarne oluje, imali smo događaje drugčijeg vrste i to. Međutim, ovakav, znači ovo što vam dođe, da fakat ste praktično iznenađeni, jer dolazi najprije toplina, silna toplina zraka, a da vam se požar još negde dole,
da tako kažem, u peti dešava. Da recimo konkretno ja kažem ono što se, sa čim se, ovo s čim smo mi baratali tamo. Prvo da je tamo bilo dosta gusto raslinje, bilo je ne 30 ni 20, nego su na osnovu odlinih podataka da je bilo i pola metra. To je poprilično visoko raslinje da budu karbonizirane do neprepoznatljivosti. Dobro, dozvolit ćete, ja sad, ma gledajte, nismo, ja sam lijepo vama rekao, ja na kraju krajeva, čak recimo ja jesam u timu i to naknadno, čisto po operativnom dijelu, a ne po ovom dijelu, recimo sada istrage, u smislu recimo, ne znam, ako ćete od liječničkih pa do kemijskih reakcija, do ovoga, do onoga nisam. Prema tome, ja si sada ovog momenta, vi možete mene i pitati. Moramo ići dalje, samo gospodine Strikomer i gospođo Vodanović, možete i vi, jedno pitanje prije nego što vam predstavim našu sljedeću gošću. Niste ništa odgovorili, nema veze. Da, idemo dalje. Pokušavam samo... Hrvatska javnost pokazala je iznimnu solidarnost, dakle prikupljene su ogromna sredstva kojima se nastoji pomoći obiteljima stradalih. Međutim, ono što bi htjeli večeras ovdje čuti je to da osim te pomoći vaš puno više zanima istina o onome što se dogodilo. Dakle, nema nikakvih pokušaja u tom smislu da vas ova aktualna vlast, ona koja je odgovorna za to, vas sve iz obiteljih nastavljenih na neki način kupi vašu šutnju. Pa ja mislim da je to naprosto nemoguće. Pa koji to roditelj će glavu svoga djeteta dati za koji, ne znam koji novac, za sve zlato ovoga svijeta, da bi se moglo prešutjeti. Obitelji su jako zahvalne svim ljudima dobre volje. Ja govorim sad u ime obitelji Strikoman, ali vjerujem da tako misle i ostale obitelji. Svim ljudima dobre volje koji su pokazali svoju ljudsku sućut, koji su pokazali svoju solidarnost ne samo kroz materijalne priloge, nego koji su se javljali, koji su se interesirali, koji su molili za ljude da ti ljudi lakše se suoče sa svojom boli, da prevladaju tu bol. Bilo je tu ljudi iz različitih struka, iz različitih profila i to je ono čemu obitelj zahvaljuje. I to je super, ali puno je važnija istina. Apsolutno, pa ona je jedina ovdje važna, zato smo mi večeras ovdje, gospodine Latin. Ok, idemo sad dalje. Htio bih vam predstaviti našu sljedeću gošću koja će nam upravo protumačiti zašto je važno da se istina izvede sasvim do kraja. Pogledajmo sljedeću priču. Ana Stavljenić Rukavina rođena je u Dugoj Reci. Srednju i muzičku školu pohađa u Karlovcu, a na fakultet odlazi u Zagreb. Paralelno studira i završava prvo studij medicinske biokemije, a potom i medicine. Nakon čega sam bila na postdiplomskom studiju u Londonu, u Brislu. 15 godina radila je na Zavodu za dijabetes Vuk Vrhovac, a 23 na Zavodu za kemiju i biokemiju Medicinskog fakulteta u Zagrebu. Cijeli je život posvetila znanosti. Zajedno sa svojim suprugom sam, dok je on bio živ, uživala upravo u tom segmentu, nemam djece. Početkom 90-ih aktivno sudjeluje u osnivanju Kršćanske narodne stranke. 2000. ulazi u Banske dvore. Iako nije bila ni na jednoj listi, ni u jednoj stranci, postaje ministrica zdravstva u vladi Ivice Račana. Nakon afere Bakser, u kojoj je zbog neispravnih dijalizatora iz Švedske život izgubilo 23 ljudi, podnosi ostavku na mjesto ministrice. Uslijedio je povratak znanosti i nastavi na fakultetu. 2006. primljena je u Svjetsku akademiju umjetnosti i znanosti. I dalje se bavi znanstvenim projektima. Predsjednica je Udruge za zaštitu zdravlja žena. Doktorice Stavljenić Rukavina, moram priznati, vi ćete zbog tog svog poteza prije nekoliko godina, kada je bila ta afera Bakser, ostati zapisani svijetlim stovima u novijoj hrvatskoj političkoj i društvenoj povijesti. Vratimo se u to vrijeme, dakle 23 ljudi je stradalo. Što vas je navelo da u tom trenutku date ostavku? Iako zapravo vi osobno na vrhu te piramide niste imali nikakve veze s onim što se dogodilo u bolnicama. A kad se preuzme jedan sustav, kao što je zdravstveni sustav ili bilo koji sustav, ili jedan tim ili jedna tvrtka, onaj tko to preuzme mora se suočiti sa činjenicom da u slučaju ukoliko nije uspješan ili ako se dogodi neka tragedija ili nekakav propust u sustavu, da onda mora povući određene konsekvence osobno. U ovom slučaju zapravo nije bio sustav kriv. Pokazalo se da je sustav zdravstva funkcionirao, ali da je krivnja bila u tvorničkoj pogreški. Dakle, kriva proizvodnja
koja je dovela do toga da smo u Hrvatskoj dobili dijalizatore koji su bili smrtonosni. Umjesto da daju mogućnost bolesnicima da si produže život, oni su uzrokovali smrt. U roku od 18 sati mi smo, zahvaljujući upravo naporima svih kolega iz Zavoda za javno zdravstvo državnog, uspjeli locirati u čemu je problem i spriječiti dalje tragedije. Ne može se reći da je u tom trenutku bilo moguće procijeniti i sve one potencijalne možda krive korake u tome. I stoga je moj osobni stav bio da ja moram odstupiti sa tog mjesta. Jeste li vi s tim svojim micanjem, davanjem ostavke, micanjem iz tog sustava zapravo omogućili da se napravi jedna solidna, nepristrana istraga o svemu tome? To sam upravo htjela reći, da je jedna od stvari koja je i u ovom slučaju, a i tako je to inače kad se dogodi tragedija u sustavu, nužna, to je napraviti nepristrani tim stručnjaka koji će provesti istragu s jedne strane. I u tome ne smiju i ne mogu sudjelovati ljudi koji su na bilo kojoj poziciji odgovornosti. Dakle, to je istraga koja je nepristrana istraga stručnjaka, jer ako se dogodi takva tragedija u sustavu, onda javnost izgubi povjerenje u sustav. To gubitak povjerenja je nešto strašno, pogotovo ako se dogodi u sustavu zdravstva ili sustavu hitne pomoći ili tako dalje. Dakle, mora biti nepristrana istraga s jedne strane i s druge strane mora se utvrđivati krivnja. Krivnja je jedno, a odgovornost je drugo. A odgovornost se mora utvrđivati i na onoj razini koja se tiče, primjerice, ja bih u ovom slučaju da sam imala bilo kakvu mogućnost o tome razgovarati, inicirala saborsku istragu, saborsko istražno povjerenstvo. Saborsko istražno povjerenstvo bi trebalo utvrditi da li je eventualno u sustavu samom postoje neki nedostaci u funkcioniranju službe 112 i tako dalje, koje se mogu eventualno upravo popraviti. Upravo to sam se sugerirao, dakle, kada ovi roditelji traže istinu, oni ne traže nikakvu osvetu za ono što se dogodilo. Naravno. Oni da pače pomažu svima nama da izvučemo pouke gdje su ta slaba mjesta u sustavu. Jer je ova koronarska tragedija pokazala da nismo baš spremni. Slažete li se? Da, ako se promatra sve ovo što je danas večeras rečeno, što je napisano, što je objavljeno, o čemu se razgovaralo, tada se vidi da sustav 112 djeluje fragmentirano, a ne povezano. Nije u sustavu. Dakle, nema koordinacije. Nema, ta koordinacija i spremnost da se djeluje na pravi način je po mom mišljenju izostala. Jer pokazalo se da nemamo helikopter koji ima svu medicinsku opremu i sve ono što je potrebno da se pruži pomoć na licu mjesta. Hitna pomoć je isto tako imala određene nedostatke i da ne nabrajam dalje. Gospođice Stančić, gospođo Vodanović, gospodine Strikuman, dajte nam sad ukratko ispričajte taj dan, to popodne 30. kolovoza, vi ste bili doma. Što vi radite? Što se s vama događa? Kad dobijete prvu informaciju? Što poduzimate, odnosno što ne možete poduzeti? Meni je rupa u pamćenju od 14 sati pa do 19. Ja nemao pojma šta sam ja, gdje sam bija. Ja, rupa mi je bez dna. Rupa u pamćenju. Ništa. Gledali smo utakmicu, došli su Dijana i muž oko nas, u utakmicu mi komentiramo kako je se tamo desilo taj petero ljudi da su poginili i pita me kako to moguće da se desilo tako nešto. Ja mu govorim da su voda su upali, tamo su sami škripe i same su jame, ja govorim biće pali, polomili su noge i nisu mogli svući i tako su izgorili, poginili. I na tamo je sve ostalo. U 9 sati na večer zove me Šime Strikoma, moj bratić, pita me Ivica gdje je Hrvoje. Ja govorim Hrvoje je na požaru tu kod nas u Vodicama na Vrudakovici. Kaže, odlično, dobro. I to je sve. I u 10:50 na večer Denis me zove, Denis Novaković, kaže Ivica nešto nije u redu sa Hrvojom, bija požar, tamo su spominjali tamo nekakve konate i onda je mene počelo kuhanje u želucu, čir, ovo ono, strašno mi se nakupili i onda smo počeli silniti dogovori preko mobitela stanje, od
od Bjelovara, Zagreba, Virovidice, Rijeke, Splita, Zada, sve smo na sve moguće načine smo dozivali ljude samo da mi kažu gdje je moj Hrvoje. Dakle, ništa niste saznali službeno? Ništa. Iz nikakvih službenih ništa. Izvora, ništa. Nikakve službe. Kad ste dobili prvu informaciju nekakvu službu, da vam se nazvao neko iz vatrogasaca, iz policije? Što se tiče same policije, nikom mi ništa nije, još danas iz policije službeno nema ništa, nikakve pismene obavijesti ili da mi neko došao na kuću pa da mi reka ja sam ta iz policijske službe, vaš sin je tamo. Ništa, ništa. Šogor mi je, sljedeći dan, znači u petak, za me mobitelom i već bilo što oko 12:05, 12:10, kaže pošao, samo reklo ime. Pola sata prije objave na televiziji, je li tako? I to je bilo sve? I to je bilo sve. To je ta vijest koja mi je reka, Šogor. Poslije ste išli po tijelo u Split? Onda, kad su sve čuli, onda je ono bio šok, pravi šok, ali samo... Mene samo istina zanimljala, gdje je moj sin, tad, četvrtak na petak, samo da znam gdje je, je li je živ, je li je u Splitu, je li u Zadru ili u Zagrebu. Ali vi tu informaciju niste mogli dobiti od nikoga? Ne, cijelu tu večer, mi smo cijelu noć, do 5 sati ujutro, non stop mobitelima. Ne znam da li smije reći. Možete. Zvao sam ministra Kirina, tri puta sam ga zvao, ne mislite javiti. Tri put. Samo sam tija čistu, golu istinu da mi kažu gdje je moj sin Hrvoje. Poslije su vas pozvali da dođete po tijelo u Split? U subotu smo išli smo tamo na identifikaciju. Naprijed nama su rekli da dođemo u subotu u 9 na identifikaciju, međutim to je trajalo sve do 11:30, nikakve nije bila službene identifikacije dok je po nidu nisu došli ovi iz Šibenika krivi službi. Znači, ome je počelo. Ne znam, je li bilo tu nešto prije u tom svemu ili... Mislite da se nešto radilo, dakle, oko ja svega toga? Nama je bilo rečeno da dođemo u 9, a počelo sve poslije 11:30. Ja sam Hrvoja prepoznao. Ja sam ga prepoznao i rekao sam da bi ja došao po njega osobno u ponedjeljak, ako bude ikako moguće. I tako smo bili omogućili. Onda smo sa istim autom smo privezli ovo Hrvoja i ovog Gabrijela. Gospodine Strikoman, dakle, vidjeli ste svog sina. Kako ste vi zaključak donijeli o onom što se dogodilo vidjevši svog sina? Što se njemu dogodilo? U tom trenutku nisam ništa razmišljao šta mu je bilo, kako je bilo, samo mi je bila činjenica to da sam njega prepoznao. A ove sve dane nisam uopće razmišljao ko je kriv, zašto je kriv, kako je poginija, da li je poginija. Čak je bilo govora, pričalo se u svemu toj kaosu da je pobjegao u Italiju. Da bi sada, nakon mi par dana, zadnje intenzivno bombardiranje sa tim medijima, je istina, nije istina, ovaj kaže da je da izjavu, ovaj drugi kaže ne, nije da izjavu, tako da sve to skupa me jedno stanje gdje sam, tako treba nešto reći. Mi samo želimo istinu. Istina oslobađa i samo istinu treba govoriti. Kakva god da je, ali u svakom slučaju kako treba... Kako god da je, kako sam god želija da znam, je li mi je u konatima osta u konatima, a ne u Zagrebu ili u Splitu, da se liječi. Gola činjenica, istina, samo istina. Okay. Gospođice Nina, vama pitanje, gdje ste vi bili u to vrijeme, kako ste saznali, kako ste preživjeli taj dan i sljedeću noć i zašto vi ne vjerujete policiji? Evo ovako, ja sam tu cijelu noć, ne znam sad točno u kojoj doba, negdje oko 7 na večer došla u 9D tisno. Tamo sam provela sve do sutra dan, znači do 31. ujutro do 10 sati. U tom periodu sam ja jedno... minimum 100 puta nazvala javnu vatrogasnu postrojbu Šibenik, koja je mene uvjeravala da moj brat Marko Stančić uopće nije na požaru, da oni imaju podatak o 22 ljudi, da 23. Ne postoje na požarištu i s obzirom da imam svoje prijatelje koje žive, odnosno imaju restoran u Vali Vrulje, odakle je krenuo požar, ja sam zamolila mog prijatelja da ode u Valu Šipnate i da se pokuša doznat gdje je moj brat, jer mene su u javnu vatrogasnu postrojbu uvjeravali da Marko Stančić nije na požarištu.
Moj prijatelj je stigao u Valu Šiprate, gdje je bila interventna policija koja je blokirala cijeli otok prije nego što je došla krim policija. On se uspio probiti kroz interventu policiju i zajedno sa još dva vatrogasca otišao u brdo i našao šestog, za kojeg se pretpostavljalo da je moj brat. To nije bio moj brat, jer je moj brat pronađen među prvih pet, ali nije bio je toliko neprepoznatljiv da niko nije prepoznao da je to on. Iz tog razloga ja ne vjerujem policiji, to je jedna stvar. A druga stvar, ne vjerujem zbog toga što ravnatelj Marijan Benko je u više navrata davao različite iskaze. Od toga da je on osobno bio prisutan u Zadarskoj bolnici uz dopuštenje liječnika da Frane Lučić u stanju šoka da iskaz. Nakon toga sam kontaktirala glasnogovornika gospodina Benka koji je demantirao svog šefa, koji je rekao da je Frane Lučić ispitan na putu od, znači oni su preveženi brodom do Sukošana i na putu od Sukošana do Zadra prije nego što je došao liječnik je neko od policije uzeo iskaz Frane Lučića, nakon čega se zdravstveno stanje Frane Lučića naglo pogoršalo i hitno je preveđen u splitsku bolnicu. Po svemu tome ja nemam uopće razloga da vjerujem toj policiji, jer gospodin Benko izlazi s jednim informacijama, njegov glasnogovornik s drugim informacijama. Da. Recite mi jednu drugu stvar. Vi ste primetili da tamo tog dana do tog koronata nije mogao doći nitko osim spasitelja, njihovu ćemo priču evo sad čuti. Vi znate da su tamo došli specijalci. Da, i ako se recite. Da su došli specijalci, da su čuvali te kornate, da su tamo bili ostali još neki koji su bili mrtvi, neki koji su bili živi. Tako. Dakle, niko drugi nije imao kontrolu nad tim požarištem osim vojske. Tako. Ili vam to sumnjivo? Jako mi je sumnjivo i eto, ja ću biti toliko slobodna da imam službeni spis, s obzirom da je moja obitelj i druga obitelj angažirali odvjetnika. Pa evo, ja vam mogu, bit ću toliko slobodna da pročitam vama u studiju i svima u javnosti, da je u 15 sati 54 minute prema vojsci zahtjev za 25 nosovaca, kako se sad to točno kaže, ispravite me ako griješim, Slavica organizira 25 vatrogasaca sa područja županije i vidjet će da li će prvo helikopter ići po nos na Mali Lošin ili će prvo prebaciti vatrogasce iz Šibenika. Znači, on bi trebao prvo prebaciti vatrogasce da pomognu svojim kolegama, ali oni se misle da li će ići prvo po vojsku ili po vatrogasce. I sad u 17 sati 37 minuta helikopter kreće prema Lošinju po nos i kad obavi taj prijevoz će se vratiti u Šibenik po vatrogasce. Ovo je službeni dokument iz sudskog spisa sa Županijskog suda u Šibeniku. Ako bi vam nastavila dalje čitati taj spis, mislim da bi javnost ostala zgrožena, ali bit ću toliko slobodna da se nadovežem da je znači taj posljednji preživjeli nađen u 3 sata i 08 minuta za kojeg se uopće nije znalo da postoji na Kornatu, znači po noći 31. zahvaljujući mom prijatelju koji je došao tamo i uspio se probiti kroz taj kordon interventne policije. Ali prije toga u 1 sat i 25 minuta iz Zemunika 35 pripadnika NOS-a odlaze na Kornate. Nakon toga se diže iz DIP Dubrovnik 10 ljudi u 2 sata i 20 minuta 31. I tako dalje. Znači prije nego što je došla krim policija i istražni sudac, uvalu Šipnate blokiralo minimum 200 vojnika, elitnih vojnika i minimum 2 topovnjače vojne, a istražni sudac Igor Ninić je stigao na mjesto očevida u 11 sati navečer, 38. Dakle, vojska je došla i sve je zauzela. Sve je zauzela. Mi, kakav onda zaključak iz te činjenice vi možete izvući? Evo, ovako, meni je vrlo teško sad uprit prstom u nekog. Ja smatram da je to bila civilna tragedija i da tu vojska nije imala šta raditi. S obzirom da se sigurno nešto vojno dogodilo, što se dogodilo, ja ne znam, da li je to helikopter, vojna bomba ili ne znam. Vojska je htjela spriječiti materijalne dokaze da dođu na uvid javnosti. Tako, jer je to civilna tragedija. Idemo to pitati stručnjaka. Gospodin Vinko Prizmić, pročelnik Hrvatske gorske službe spašavanja, institucije koja već 57 godina vrlo uspješno, u vrlo lošim uvjetima spašava ljude po cijeloj Hrvatskoj. Gospodine Prizmić, mi ćemo sad vidjeti tu vašu akciju spašavanja u velikoj priči kolegice Nataše Ban Leskovar, mislim da će svima biti jasno. Međutim, ovo vas hoću pitati. Što vojska ima raditi na Kornatu nakon tragedije koja se dogodila? Kakva su pravila, propisi? Kakvi su vaši protokoli? Pa, pazite, inače, sustav zaštite i spašavanja ne počinje onog trenutka kad se dogodi nesreća. On počinje u predviđanju, pa zatim planiranju, pripremanju i tek onda se odrađuje kada dođe do određenog događaja. Mi smo uporno upozoravali da sustav zapravo treba pripremiti
predvidjeti određene situacije, što znači sačiniti određene standardne operativne procedure gdje se jasno definiraju zone odgovornosti pojedinih subjekata, sve to skupa isplanirati i pripremiti i onda tek u jednoj dramatičnoj situaciji u realnom vremenu se zapravo zadaća može odraditi kako treba. Trenutno, mada su ovdje sve na neki način negativne strelice uperene prema toj državnoj upravi, ipak mogu reći da ona doista pokušala sa svoje strane odraditi određene standardne operativne postupke i procedure i postoji jedan SOP traganje i spašavanja na kopnu koje je doduše u testnom radu, jer kažem tijela državne uprave od policije do svih drugih ministarstva zapravo nikome se ne žuri, o tome bih ja htio da kažem kako je to zapravo u stvari i nedopustivo da se o nekoj takoj važnoj stvari kao što je zaštita i spašavanje zapravo nikome ne žuri i niko baš ne ulaže onoliko koliko po mom mišljenju bi trebalo. Znači, taj SOP postoji. U takvim situacijama redovite snage za traganje i spašavanje, znači, sa takvim događajem, onoga časa kad je intervencija prerasla iz vatrogasne u spašavanje, koordinaciju je trebao preuzeti centar 112 i na teren koordinira akcijom Gorska služba spašavanja. Dobro, kad se vojska pojavljuje? U kojim slučajevima? Je li to onda kad civilne strukture više ne mogu napraviti ništa, kad im treba da, pomoć? U pravilu, mislim, to je tako u svim drugim državama. Znači, kada, to doktorica dobro zna, kada redovite snage zdravstva ili hitne medicinske pomoći, toliko ima, razmjeri su katastrofalni i tako. Kada redovite snage zatraže pomoć, onda se vojska uključuje zapravo sa svojim resursima, koji su također nacionalni resursi i koji su dio tih operativnih procedura. Da, rekli smo, dakle, vi ste tu operaciju spašavanja izveli, možemo reći, izvrsno. Problem je samo u satnici. Kasnilo se. Ja predlažem, gospodine Prizmiću, da pogledamo priču. Hoćete mi dopustiti da priupitam gospodina Prizmića, ako mi može odgovoriti, kad je Gorska služba spašavanja primila prvi poziv za pružanje pomoći unesrećenima na Kornatu? Ako znate vrijeme, molim vas. Znam poziv išao prema meni. On je došao potpuno ne uobičajenim kanalima i došao u 17.20. I to u 17.20 i to bez konkretnih informacija što se to tamo točno dogodilo. Nego ne govori se o mrtvima, o ozlijeđenima, o cijeloj tragediji. Tako. Dakle, tek u 17.20. Mogu ja sada još jedno pitanje? Kad imamo prvu informaciju o tome da se nešto događa čudno, negdje oko 14 i nešto, tako? Ne. Ja se ispričam što smetam, gospodin Joško Klarić već oko 15 do 3, mislim to tako kaže knjiženo, 15 do 3, zove, znači, javnu vatrogasnu postrojbu Šibenik i govori da ima stradalih. U tom trenutku nije znao koliko ima mrtvih, koliko ima ranjenih, a vi dobivate 2-3 sata nakon toga tek prvu dojavu i dok dođete do Šipnata treba, dakle, bar još možemo, možemo zaključiti da se odugovlačilo sa operacijom spašavanja zbog nečega. Zbog nečeg, ne. Zbog nekog viših interesa, ciljeva. Oko 3 sata je 6 pripadnika javne vatrogasne postrojbe Šibenik pozvano da budu upućeni na Kornat. Kad su stigli, to je sad druga priča, i znali su da se nešto loše dogodilo. Može gospodinu Prizmiću samo jedno pitanje, budite ljubazni. Jesu li pripadnici Gorske službe spašavanja izvlačili mrtve sa Kornata? Ne. Izvlačili su sutra dan. Sutradan, u petak su sutradan izvlačili. Sutradan nakon policijske očevida. Ali kažem, ja sam u situaciji isto da ne bih htio prejudicirati i tijek istrage i radi ekspertne skupine. Ja samo mogu konstatirati to. Samo zanimaju činjenice. To da je dojava došla neuobičajenim kanalima i došla je objektivno kasno. Ja se ispričam gospođo Vodanović, a koji su to neobičajni kanali? Nam možete to reći ili ne smije javno znati? Pa mislim da nema razloga da ne zna. Znači, došli su ne preko centra 112, nego su došli iz operativnog dežurstva zrakoplovne baze. Divulje. Dakle, iz vojnih baza. Okay. Hvala vam, idemo pogledati priču. Možemo samo priopitati kad su stigli tek na Kornat vaša Gorska služba spašavanja? Ne, ide oko 600, tako. Nakon 25 minuta leta, prilike, još se trebalo locirati mjesto nesreće, se zapravo nije ni znalo. Znači, vama je bilo dovoljno samo 25 minuta da organizirate sve i dođete ljudima u pomoć. Dobro, idemo sad vidjeti. Možemo poslije ove reportaže još komentirati. Dakle, da vidimo kako je tekla ta akcija spašavanja, zašto se to tako odužilo, koji su sve problemi bili i s kojim se općenito naša Gorska služba spašavanja u svom svakodnevnom radu u problemima susreće.
koliko zapravo imaju tih tehničkih problema i koliko zapravo naše vlasti nije uopće briga za živote svojih građana. To ćemo vidjeti u velikoj priči kolegice Nataše Ban Leskovac s naslovom Dan kad se sve srušilo. U 16.25 operateri su dobili poziv na uzbunu. Joško Klarić, jedan od vatrogasaca na Kornatu, javio je kako ga je netko od druge grupe gasitelja nazvao i rekao da su otrovani dimom, da ima ozlijeđenih i mrtvih. No do dolaska spasitelja prošlo je još sat i pol. Umjesto Gorske službe spašavanja koja bi odmah krenula u akciju, na Kornate je prvo poslan helikopter tragač, koji vatrogasnu postrojbu Šibenik obavještava da su pronađeni. Gorska služba spašavanja u Splitu obavještena je o potrebi intervencije tek u 17.20. I to ne preko službe 112, koja je inače zadužena za takve stvari, već direktno iz baze u Divuljama. Srđan Vrsalović iz Splitske gorske službe sjeća se kako je dojava bila nesuvisla i vrlo hitna. Samo dođite, izvucite vatrogasce iz požara. Nas poziva baza iz Divulja. Zašto nas poziva baza iz Divulja? To je neobičajno i nije uopće normalno. Vatrogasci nas pozivaju, ne znam, dva sat ili sat, dva kasnije, to je isto neprimjereno. Dakle, sustav je tu zaista bio u krasovulu. U pozivu u pomoć nitko im nije rekao da ima mrtvih, da ima ozlijeđenih. Da su znali, drukčije bi se opremili. Mi počekali prvo našeg liječnika, dakle infuzije su bile važne za ljude prečenom kožom i plahte, čiste plahte, to je dakle, nužno za ovakvu vrstu transporta. Bez liječnika, bez plahti, bez ičega što bi u takvoj situaciji bilo normalno ponijeti, samo tri člana gorske službe poletjela su na požarište. Imali su tek jedna jedina nosila i samo pet kompleta pelena u kojima se ozlijeđeni inače prevoze. U 6 popodne bili su nad otokom, već i pogled na njega bio je stravičan. A to je jedna apokalipsa zapravo. To je zapravo, vidite, postena je nekakvog kruva pakla jer zapravo ljudi su visili tako crni, izgoreni ljudi koji su bili, kažem ko živi leševi i tako da je to bilo prestrašno. Dakle, u mojoj karijeri tako što nisam vidio. Sablasna tišina legla je na otok na kojem je još ponegdje tinjala vatra. Spasitelji su pokušali prenijeti preživjele na obalu, no ustanovilo se da je vitlo kojim se dižu neispravno. Pokušalo se na drugi način, fiksnim užetom prikačenim na centralnu bravu helikoptera. Kad su na uže prikačili prve ozlijeđene, jednog spasitelja, jednog čovjeka u nosilima i još dvojicu u pelenama, otkrilo se da je centralna brava bila polomljena i četvoro ljudi koji su viseli u zraku gotovo su popadali u smrt. Ipak mi u našoj proceduri mi stavljamo rezervnu, dakle gurtnu rezervni komad konopa koji je ipak to preduhidrio, pa je dakle ljudi su ostali visiti na tom komadu gurtne, ali je situacija takva bila smo mi morali žurno spustiti ljude, dakle na neku rezervnu poziciju da ne bude tragedija još puno veća. Sat i pol trajalo je prebacivanje ozlijeđenih, otežano zbog neispravnog vitla i polomljene brave. Nije to bilo prvi put da vitla nisu radila, komentira novinar Nacionala Eduard Šoštarić. Imate helikoptere koji imaju vitlo sa dizalicom, međutim, dvije godine takvi helikopteri s takvim dizalicama u zrakoplovnom remontnom zavodu stoje potpuno neiskorišteni i neispravni. Ne radi se o helikopterima da su neispravni, ali ta vitla s dizalicama su potpuno neispravna. U vrijeme akcije spasilačka služba nije imala nikakav kontakt ni sa kim. Sve su linije pukle, bili su sami. Poslije treba zapravo još jedan helikopter dovesti i zapravo dati naše ljude iz Zadra, da imamo dvije ekipe gore, da dakle sa novim nosilima, sa novim snagama, da to dakle, brzinu, dakle što je moguće prije, saniramo da povedemo ljude na bolnice i tako. A kako se vojska postavila? Vojska je otišla po svoje specijalce na Lošinj. A oni su bili važni zbog čega? Ne znam, pitajte njih. Opečeni vatrogasci brodovima su prebačeni u Zadarsku bolnicu, iako ih se očekivalo i u Splitu i u Zagrebu. Kasno navečer petorica su prevežena u Zagreb, drugog dana dvojica u Split. I to cestom, a ne zrakom. Nejasno je ostalo zašto ih se nije moglo prevesti nekom letjelicom, umjesto da ih se tako teško opečene muči po cesti. Bila je isprika službenih tijela Hrvatske da oni nisu mogli u Zagreb ići sa helikopterom zbog loših vremenskih uvjeta na Velebitu. Ali molim vas lijepo, pa zar postoji samo Velebit od Brisela do Dubrovnika? Znači da se ne može preko njega preći, kao da ne postoje drugi zaobilazni pravci ili tome nešto. Pročelnik odjela plastične kirurgije bolnice Dubrava kaže kako način prijevoza procjenjuje onaj koji organizira transport. Relacija Zadar-Zagreb
autom u pratnji je puno brža nego vožnja helikopterom ili ovaj bilo kojim avionom, jer je, su međusobno su te veze između jednih i drugog su puno duže nego ove. Jel? S tim više što su oni bili transportirani u nekoliko ovaj bolničkih kola u pratnji anesteziologa, imali su punu njegu kao da se nalaze i punu terapiju kao da se nalaze i na odjelu. Tužna je istina da nije bio dostupan niti onaj jedan jedini medicinski helikopter u kojem bi se oni prevezli u ležećem stanju kako su i trebali. Taj helikopter bolnice je mjesec i po dana stajao u zrakoplovnom remontnom zavodu. Znači potpuno, govorili su da je to na nekom redovnom servisu, ali ne može biti redovni servis mjesec i po dana. A i oni helikopteri u funkciji nisu bili na raspolaganju čak ni za ovako tragične situacije. Srđan Vrsalović jutro nakon nesreće trebao je krenuti po tijela svih onih koji su izgubili život na Kornatu. Ja sam ujutro zakazao letu 7:30 sa Firlada ponovo da idemo mrtve i tako. Onda jedan put je nestala helikoptera, nestala je resursa i rekao sam mi da ima nekakav VIP let, dakle, ne znam koja je letio nekud. Pa sam tek nakon jedne žešće intervencije zapravo se pojavio se ponovo helikopter. Mi smo odletili u Zadar i išli smo na intervenciju da ih dižemo, da te nesrećene zaista dakle, mrtve da dovedemo u Zadar. Neslužbeno doznajemo da je važna osoba predviđena za let, zbog koje se nije moglo krenuti u dovoženje tijela, bio ministar obrane Berislav Rončević. Sedmorica vatrogasaca u kritičnom su stanju ležali po bolnicama prekriveni teškim, dubokim opeklinama. Neki su imali opečene glave, dišne puteve, nosnice, grla. Šansi za preživljavanje za većinu nije bila. Njima nije ništa značilo ni brzi dolazak, ni brza pomoć, jer je uzrok i takav tip pozljede je nespojiv sa životom u bilo kojoj ustanovi i zemlji na svijetu. Da li se to radilo u Houstonu ili u kliničkom bolničkom centru ili bilo gdje na svijetu, takvi pacijenti praktički nemaju šanse preživjeti takve pozljede. Svejedno, naglašava, za njih se radilo sve kao da će preživjeti. U Bratislavi su uzgajani uzorci njihove kože. Iz Amerike naručena je umjetna koža, no zapravo se malo toga moglo učiniti, kaže dr. Stanec, jer njima nije moglo pomoći više ništa, pa ni banka kože koju Hrvatska nema. Sljedećih su dana vatrogasci umirali jedan za drugim. Redali su se sprovodi. 17 dana nakon tragedije od njih 13 koji su krenuli na Kornat, ostao je živ samo jedan, 22-godišnji Frane Lučić iz Tisnog, koji je jedini mogao disati sam. Iako mu se primila sva presađena koža, stanje mu je i dalje teško. Svi koji su pratili cijeli slučaj slažu se u jednom. Bio je to dan kad je sve pošlo nakrivo i cijeli se sustav raspao. Ko je vodio stvar, ne znamo više na kraju. To je cijeli problem u tome. Svaki je bio sam tu u tom spašavanju. Problem zbrinjavanja unesrećenih mogla bi riješiti više namjenska helikopterska služba, koja se, kad je prije nekoliko godina za nju raspisan natječaj, smatrala preskupom. Takva je bila službena odluka, da to za državu preskupo, ali ovi životi nesretnih vatrogasaca pokazali su da je ovo najskuplje što nam se moglo desiti. U zemlji u kojoj se daju ostavke i pucaju politička prijateljstva zbog gradnje preskupih sportskih dvorana, političke odgovornosti za strašnu smrt 12-orice vatrogasaca nije bilo. Zbroj nesretnih okolnosti, totalne neorganizacije, nepripremljenosti i nebrige doveo je do kaosa na terenu u kojem su živote izgubili Marinko, Ante, Ivica, Dino, Marko, Ivan, Ante Juričev, Hrvoje, Josip, Tomislav, Gabriel i Karlo. Nataša Ban Leskovar, Latinica. Samo u Konzumu. Poznati proizvodi vrhunske kvalitete u masi pakiranju. Dva čokolino namaza, a treći na poklon. Tjestenina pasta Zara sa 125 grama gratis. Deterđent Fax Shack 900 grama gratis. Konzum maxi pakiranje za maksimalnu uštedu. Doktorice Savljanić Rukavina, recite mi, bi li ta medicinska pomoć, da je tamo bila prisutna, nešto mogla popraviti? Olakšati patnje ljudima. Mm-hmm. Puno se ne bi moglo napraviti s obzirom na veličinu opečenog dijela tijela. Međutim, teško je to pretpostaviti ovako, sad post festum. Mm-hmm. Činjenica jeste da se vidjelo da
mi nismo spremni za velike tragedije koje se mogu dogoditi i sutra. Ovdje se vidio taj raspad sustava, dakle svaki radio po svome. Svaki radio po nekoj svojoj inerciji, zapravo ta služba 112 koja treba koordinirati onda sve ono što se dalje mora događati, uključujući mislim i hitna medicinska pomoć i ostalo, nije imala, ja bih rekla, nije imala resurse, nije imala niti uvjete da obavi svoj posao kako treba. I zato mislim da je možda jako važno za budućnost da se razjasne svi detalji u nefunkcioniranju bilo kog dijela sustava, bilo kog dijela, i da se onda na temelju toga nauči i pripremi za budućnost. Jer iz ove tragedije, nažalost, mi ne možemo vratiti sve unatrag, ali možemo napraviti i učiniti puno toga za budućnost. Hvala vam. Gospodine Prizmić, vidjeli smo, vi ste svoj posao unatoč svim poteškoćama dobro napravili. Recite nam nešto o tome u kakvim uvjetima zapravo radite. Evo, dobili smo nedavno informaciju, u Splitu se ukida heliodrom sa kojeg je spašeno tisuće i tisuće ljudi u Domovinskom ratu. Svake godine se tamo spasi i doveze oko 300 do 400 ljudi. Kako se vlast odnosi prema onome čime se vi bavite, a to je da spašavate ljudske živote? Mislim, ja ne bih doista govorio samo o Gorskoj službi spašavanja, ja govorim općenito o jednoj javnoj potrebi zaštite, sigurnost kao strateška potreba svakog društva i zaštita ljudskih života koja je najvažnija osobna potreba građana, ali najvažnija javna potreba. Želim, s obzirom da cijeli život da se bavim spašavanjem ljudskih života i želim u tome biti učinkovit, naprosto ne smijem šutiti o tome. Ovo društvo, ne samo ova vlast čak je učinila i neke i bitno kvalitetne pomake u zadnje vrijeme u izgradnji tog sustava. Zapravo zanemaruje tu javnu potrebu do mjere koja nije naprosto etična. Potresen sa ovom velikom tragedijom, toliko mladih ljudskih života, doista iz poštovanja prema njima doista moramo sagledati prave i dubinske razloge koji su doveli do ove nesreće. Ovdje imamo jednu tendenciju da se krene od ozdo pa da se traži. Kriv je zapovjednik koji je zapovjedao sa postrojbom s kojom zapravo uopće nije imao radio vezu, nije imao mogu komunicirati. Kriv je više zapovjedništvo ili struka što je poslalo ljudi na teren, a zapravo jer su kao promašili strategiju, a oni su jasno htjeli da pošalju kanadere, ali Hrvatska nema kanadere. Neko je trebao osigurati dovoljan broj kanadera. U spašavanje se ide već 10 godina, svi znaju, cijeli svijet gradi sustav standard zlatnog sata. Znači u roku od sat vremena čovjek mora biti u bolnici, u roku 20 minuta pomoć mora biti kod njega, na licu mjesta. Mi kad idemo na svjetskim kongresima, recimo sad ćemo uskoro reći u Švicu, tamo naše kolege raspravljaju o tome da li oni prvi 20 minuta skratiti na 7 minuta ili čak na 5 minuta, a ovdje mi raspravljamo o tome da li Hrvatska treba imati jedan opremljeni helikopter. Mene je sram kao građanina, ovoga ljeta doveli smo teško ozlijeđenu mladu Talijanku sa Hvara koja je život je visio u koncu i ona kao vreća kompira se transportira do Pule jer nema medicinske pratnje, nema defibrilatora, odnosno za monitoring, nema za reanimaciju i tamo je čeka veliki Challenger avion sa kompletnom opremom, sa kompletnom salom i tako, znači neko je u Italiju procijenio da se njima isplati poslati takvu letjelicu tamo, a ovdje naprosto, ja ne znam, ne bi upirao na samo političku struku, naprosto ne razumijem zašto građani pristaju na to, otočani, da zapravo... Ja bih htio da svi građani, svi gledatelji koji gledaju misiju shvate da se ovdje radi i o njihovim životima koji će možda jednog trenutka doći u pitanje. Nije točno da novca nema, vidite kako sad u ovoj predizbornoj kampanji taj novac za rukometne dvorane rasipa bez razloga. U tim dvoranama će se možda igrati 2-3 puta. Mislim da bi bilo puno pametnije uložiti u ovo. A da vidimo, hoće li biti još s vaše strane kakvih pitanja? Ja bih, gospodine Denis, zamolila, obratila bi se gospodinu Prizmiću sa par pitanja. Onako vidim, kratko će mi odgovoriti. Je li uobičajeno da sa Gorskom službom spašavanja, kad su poslani u pomoć, ide medicinska ekipa? Mi imamo naše liječnike. Kada su oni dostupni, onaj idu kad procijenimo da zapravo da su radioze da nužni. Međutim, upravo na inicijativu Hrvatske gorske službe spašavanja mi
nastojimo već dugo vremena u Hrvatskoj uvesti taj standard HEMS-a. Znači da u intervencije ide ne samo liječnik, nego medicinski tim. Znači da ide liječnik, medicinski tehničar i sva potrebna oprema. Nažalost, proveli smo na našu inicijativu i za razumljivanje županije Splitsko-dalmatinske pilot projekt prošle godine i ove godine samo tijekom ljetnih mjeseci, međutim, odgovor je nije uobičajeno. Nije uobičajeno. Nije uobičajeno. Dakle, samo kad znate da treba, onda ide. A vi niste naš, znali. To nije naš izbor. Nisu znali. Da, gospođice Nina, da nisu imali informaciju da treba liječiti. Da je potrebno Nina. Ja bi, Denis, ako vi meni dopustite, može, još par pitanja postavila gospodinu. Rekli ste mi da su mrtve u petak ukrcavala služba GSS-a. Koliko je mrtvih ukrcano u petak? Šest. Svih šest su ukrcani. I jeste možda vi bili osobno u četvrtak i petak na mjestu? Ne, niste. A nemate možda informaciju jesu tijela u četvrtak i petak bila u istom položaju kad su došli to pripadnici? Ne. Dobro. I još jedno. Kad su pripadnici Gorske službe spašavanja stigli u četvrtak tamo, je li vojska već prije bila na otoku? Imate možda tu informaciju, ne znam... Ja doista ne znam. Ali, gospodine Prizmić, da vas podsjetim, kada je krenula ta akcija spašavanja, bio je jedan plan da se antiterorističke jedinice pošalju na Kornate i da spašavaju preživjele, je li tako? Ja mogu govoriti onome što ja osobno znam. Ja iz novine iz tiska znam da taj helikopter ima neke druge namjene. Znam što su mi moje kolege koji su bili na licu mjesta, jer ja sam koordinirao u onom smislu da onaj ko koordinira ne smije biti na licu mjesta upravo radi toga, jer onda nema komunikaciju sa drugim. Ja. Dakle, ja o tome ne znam, mada bi se složio sa kolegom, to bi trebalo pitati nekog drugog. Da, dobro, nemate informacije. Informacije, u redu. Koliko je, ili znate, možda imate informaciju koliko je helikoptera u četvrtak spašavalo unesrećene? Jedan ili dva helikoptera? Dva. Dva su bila. U redu. I gospođu Stavljenić bi samo kao liječnicu priupitala. Vi ste, vjerujem, pratili medije one dane. Vidjeli ste dovoz ranjenih. Mi odavde kao laici koji nismo medicinari vidimo da su neki od njih govorili. Primijetili smo da je jedan mladić sam ulazio u kola hitne pomoći. Dakle, bio je u stanju govoriti u tome trenutku. Hoćete reći da treba uzeti izjave od njih tamo što jasno, se dogodilo? Jasno, jasno. I zašto nitko nije uzeo izjave već na Kornatu od njih? Prvo dugo su čekali, nitko nije uzmao izjave. Jer nama se kroz medije plasira sad, je policija uzela izjavu, nije uzela, sad nije, pa neki kratke onako izjave, pa neki mediji objave jedno, drugi objave drugo. U svakom slučaju samo se spominje izjava Frane Lučića. U trenutku njihovog prevoženja u Zadar i ulaska u kola prve pomoći, mi vidimo da ljudi neki sami hodaju i da ljudi govore. Ja vas pitam, jesu li oni po vašoj procjeni bili u stanju govoriti i dati suvislu izjavu da ih je netko priupitao, ljudi, što se to dogodilo? U stanju u kakvom su oni bili i u stanju teških ranjavanja, takovih opekotina, liječnik je taj koji može procijeniti da li onaj tko daje izjavu može dati izjavu. I liječnik je trebao u tom slučaju biti prisutan. Ja ne znam da li su liječničke ekipe bile uz ranjenike kod tih prijevoza u vrijeme kad su oni prevoženi. To se iz ovoga ne vidi. Ali u svakom slučaju je vidljivo iz ovih slika koje sad prvi puta vidim ovako na filmu da je učinjeno dosta propusta i u kršenju Zakona o pravima pacijenata. Zakon o pravima pacijenata govori o tome da se treba čuvati ljudski dignitet, u svakom slučaju posebno dignitet pacijenata, i za moj osjećaj vezano uz taj problem mislim da to nije učinjeno i da bolesnici nisu bili zaštićeni što se tiče upravo njihovog digniteta i ostalog. I njihovog dostojanstva. Da, slavim se s tim. Gospodice Nina, još li, zašto ne vjerujete policiji? Evo ovako, prije svega ne vjerujem policiji iz tog razloga što istražni sudac Igor Ninić došao 11 sati na večer u Uvalu Vrulje. Tragedija se dogodila oko 3 sata. Igor Ninić dolazi 8 sati nakon tragedije, a u 9 sati i 05 minuta
znači 30.8. je troje smrtno stradalih prevezeno u Zemunik, u bazu Zemunik. Znači troje smrtno stradalih se prevozi u bazu Zemunik. Očevid se počinje tek ujutro, jer se očevid ne može obaviti tokom noći. Znači počinje se ujutro i završava se već u 1 sat. A u međuvremenu interventna policija zajedno sa vojskom Malog Lošinja, Dipovaca iz Dubrovnika i raznih vojnih elitnih jedinica iz Zemunika blokira taj otok, prevoze mrtva tijela u Zemunik i vraćaju ih. Pitanje da li su ta tijela vraćena na mjesto gdje su stradala i što se tamo događalo od 3 sve do jutra dok nije došao Igor Nikolić. Ako sam dobro razumio, sugerirate nam da su tijela premještena. Ja imam službeni spis. Mjestu, drugi puta drugom. Je, ja sad je upitno da li je moj brat nađen na mjestu na kojem je nama pokazano. Jer imam službeni spis iz za županijskog suda gdje možete to zoomirati kamera gdje se to jasno vidi. Da, dobro, čini mi se da će, ako nije do sad bila zanimljiva ova istraga, ako se sve kretalo u gabaritima nečeg nama poznatog, nakon ove emisije istraga postati jako zanimljiva. Sad smo na kraju prvog dijela emisije. U drugom dijelu pokazat ćemo vam ko su ljudi koji su bili označeni kao žrtve na janjad, ponuđeni kao žrtve na janjad, stigmatizirani kao mogući krivci. To je reportaža kolegice Andreja Režine Grigičević naslovom Žrtve na janjad, tko je sljedeći. Sad su na redu reklame, ostanite s nama. Latinica, drugi dio, naša večerašnja tema, istina o kornatskoj tragediji. Priča Andreja Režine Grgičević, poslana priča u večerašnjoj emisiji, nosi naslov Žrtve na janjad, tko je sljedeći? Brzinom neviđenom za bilo kakvu ozbiljniju istragu prozvani su krivci kornatske tragedije samo nekoliko dana nakon požara. Prvi prst državno odvjetništvo uperilo u Dina Klarića. Majka Dina Klarića ogorčena je ovakvim ishodom. Skandalozno, to nekako sramotno. Reći izjav da je Dino svoju odgovornost platio svojom glavom. Zato sam strašno ogorčena. Jer je on bio osumnjičen od... Sad na Hrvatskoj televiziji pročitaj gospodin Mladen Bajić da je i on jedna od triju odgovornih osoba za kornatsku tragediju. Dina Klarića prozivalo se jer je navodno donio posve krive odluke na terenu. Dino Kozlevac, vatrogasni zapovjednik iz Istre, kaže da je samo dan nakon tragedije bio na mjestu požara zajedno s ostalim vatrogasnim zapovjednicima. Kada smo se našli na poziciji koja se odnosi na mjesto gdje se donile, gdje je pokojni zapovjednik donio odluke, u kojem pravcu i da se kreće ekipa. U trenutku kad smo pogledali oko sebe, bilo nam je jasno da, pogotovo meni i svima kolegama, da bi donijeli gotovo istu odluku. Prema tome, kolege su se kretale najkraćim, najlakšim putem sa mjesta iskrcaja prema vodi. Svi elementi koji su bili u tom trenutku poznati nisu govorili ništa u tome da bi se tu moglo desiti nešto strašno. 20-godišnji Paško Petrina, sezonski recepcionar u Nacionalnom parku Kornati, prozvan je sljedeći. Njegov opušak, rečeno je, izazvao požar. U novinama Paško je instantno postao registrirani narkoman, sin lokalnog moćnika Objesno Derle, koje je gotovo namjerno zapalilo požar u kojemu su živote izgubila 12 vatrogasaca. Pred kamere Paško ne želi, u neprospavanim noćima, još proživljava noćnu moru u kojoj se našao. Pa bol, kakva će biti jad, nikakvi osjećaje, totalno su neopisivo. To je bilo neopisivo i ono, kad znaš da si zatvoren bez razloga, jer znam da sam, da nisam u stvari kriv. I ono, kako se osjeća, šta ja znam, kako. Jednostavno osuđeni, već osuđeni. Takav sam imao osjećaj, ono, da će to tako biti, ja sam to već vidio, kako to već ide, kako je to počelo, kako to počima ići. Činjenica da je osim Paška te sekunde blizu izvora požara bilo još najmanje 4 pušača navodno ilegalnih radnika iz Bosne i da je bilo koji od njih mogao opuškom izazvati požar, nikoga više nije zanimala. Paško je uhićen i mjesec dana je proveo u pritvoru prije no što je pušten da se brani sa slobode.
Uzgred rečeno, na požarištu je nađeno 17 odbačenih opušaka i na niti jednom od njih nema DNA koji bi odgovarali Paškovom. Meni u okolini mojoj, ovdje u Šibeniku, još niko nije ništa rekao. Jeda prima anonimne pozive, na koje se naravno ne javljam sa sakrivenih subrojeva, ali mene niko ne krivi za to. I čak mi je došlo par ljudi u gradu i koji su rekli da baš ono, baš su tako i rekli, kada viruje u mene da nisam napravio to, da je to moralo biti tako, da su morali na nekoga staviti i da sam ja tu u stvari ono, kako se kaže, žrtveno janje. Pravog i najvećeg krivca pronašlo se u tadašnjem zapovjedniku vatrogasne zajednice Šibensko-kninske županije, Draženu Slavici. U to vrijeme, premda istraga još trajala, on postaje sinonim osobe koja je monstruozno poslala ljude u smrt. Iz novina se doznaje da je šminker koji pazi na frizuru Ray-Ban naučale i vozi džip. Počinje bezočan javni medijski linč. Način na koji je Dražen Slavica opisivan u dijelu medija nismo vjerovali da je moguće. Naime, Dražen Slavica je i kao vatrogasac i kao čovjek i kao naš kolega čovjek koji je posvetio cijeli svoj radni vijek vatrogastvu. On je doslovno živio i u i za vatrogastvu i bio je cijenjen među nama kolegama. Slavica je kriv, pisalo se što su u istom helikopteru bili otac i sin, što su u desantnoj akciji gašenja požara sudjelovali nedovoljno obučeni ljudi, pa i maloljetnici Karlo Ševerdija i Marko Stančić. Taj mali je ovdje već 4-5 godina i pošao je puno, puno požara i gorih. Ovo je praktički za njega i za svih trebao biti jedan, da ne kažem, izlet na Kornate. Jer mi smo masu takvih intervencija već i prije imali. To da maloljetnici gase požare od Dubrovnika do Istre prigodno je zaboravljeno. Slavica je prozvan i zato što je kanader preusmjerio u Vodice umjesto da ga je poslao na Kornate. Tu se pak prigodno zaboravilo da Hrvatska, koja je svako ljeto opožarena po cijeloj obali, raspolaže sa samo 4 kanadera, od kojih je jedan, dok su dečki na Kornatu gorjeli, bio u Grčkoj. Draženu Slavici nedavno je produljen pritvor jer bi, po riječima državnog odvjetnika, mogao utjecati na svjedoke. To što se vatrogasna zajednica gotovo jednoglasno složila da on nije jedini krivac i da mu je teško suditi zbog propusta u sustavu čija zapovjedna odgovornost seže do najviših razina, državnom je odvjetništvu očito nevažno. Sva trojica prozvanih krivaca javno su linčovana i prije no što im se išta dokazalo. Što se dogodilo s nevinošću dok se ne dokaže drukčije? I molim vas, nemojte ga više okrivljavati po medijima, po ročištima u sudovima, jer se on ne može braniti. On nema pravo na odvjetnika. Ne govori ja to kao majka u rijeci suza, nego govorim u ime Dina. Jer on ne može mrtva progovoriti, njegovi su ostaci na Kvanju, u Vraskom groblju Kvanju. Sjećanje na Dina Klarića još je prekriveno mrljom. Ni Paško Petrina, ni Dražen Slavica više nikad neće moći normalno živjeti. Uvijek će postojati oni koji će vjerovati u njihovu krivnju. Moja obitelj još vani nije izašla iz kuće. Boju se sramu, a zašto? Dobijem krivice i optužbe još prije presuda. Ja ne mogu tužiti da, ja ne znam, presuda još nije izvršena. Ja se ne mogu žaliti, možda će biti i pravilno izvršena. Neće biti u redu. Ja ne želim istragu u kvarti, ja ne želim naprijed govoriti nešto. Ali ako krene krivi tokom, ako ne bude to, ja sam prisiljen da tražim isto. Da tražim isto. Ne želim nikoga kriviti. Iako sam čitao viće u novinama u Večernjaku, da sam ja prvi koji je optužen Slavicu, ja ga nisam optužio. On sigurno nije krivac cjelokupnog događaja, jer je istina da je jedan veliki dio njegov. Ja ga ne mogu zato javno tušiti, ti ga želim sada tušiti. I Slavičina obitelj trenutno proživljava teške trenutke. Bori se s leukemijom mlađeg djeteta, obilježenošću oca i karcinomom Slavičine punice. Ni Paško Petrina i njegova obitelj ne prolaze bolje. A što se tiče moje familije, moj otac je imao onaj trombu u glavi, bio je prošle godine na intenzivnoj prije što sam išao u vojsku. I tako da sam ja još u glavi sam imao, da sam bio u zatvoru. Imao sam to što bi to moglo prouzročiti u kući moju. Inače, ako niste znali, istraga još traje. Izvješće o stvarnim zbivanjima tek se očekuje. To što u stvari još ništa ne znamo, nije nas spriječilo da u samo 7 dana nakon požara balkanskom preciznošću pronađemo imenom, prezimenom i likom žrtvenu janjad i nataknemo ih na ražanj. A tko je za to kriv? Andreja Režina Grgičević, Latinica.
Dakle, najprije da podsjetim da smo večeras u emisiju zvali ljude iz ravnateljstva policije, Ministarstva unutarnjih poslova, da su se oni ispričali da zbog istrage ne mogu prisustvovati emisiju, ništa o ovome govoriti javno. Isto tako iz Državne uprave za zaštitu i spašavanje, ovdje je trebao doći gospodin Đuro Podrugač, ravnatelj Državne uprave za zaštitu i spašavanje, nije došao jer smatra da zbog istrage nije vrijeme za to. Ako možemo prokomentirati priču koju smo vidjeli, dakle, nekoliko dana nakon tragedije 30. kolovoza počeo je linč, ne zapamćujem linč na troje ljudi, na gospodina Klarića, na gospodina Petrinu i na gospodina Slavicu. Gospođo Vodanović i gospođice Stančić, gospodine Gauš, kako se to vas dojmilo? Ili vam se očinilo da su se, pogotovo iz sadašnje perspektive gledano, na brzinu pokušali naći neki krivci? Pa čujte, ja osobno u tim danima nisam nimalo marila što se događa s tim ljudima, gospodinom Slavicom, Petrinom. Bili su nam nebitni. Bilo nam je preteško zbog Hrvoje, onoga što se dogodilo, pa nismo o njima razmišljali. Čuli smo, pričalo se o njihovoj krivnji, ali mi ne možemo govoriti ni o čijoj krivnji dok nadležne službe to ne utvrde. Bilo odgovornost, krivnju, propust ili bilo što drugo. I sigurno sebe nećemo dopustiti to da upačimo prstom sada, niti u Dražena Slavicu, niti u Paška Petrinu. Previše je tu propusta učinjena u razno raznim službama. I tu su krivci u svim službama, pa svatko neka odgovara za svoje. Ali čini se da su nekako ovi na najnižim razinama, dakle oni koji su bacili eventualno opušak. Ma oni dobro, koji su bili to je na terenu. Bilo rečeno, meni je od svega bilo najružnije rečeno kada se odgovornost pokušala prebaciti na pokojnog zapovjednika Dina Klarića, da je on donio odluku o iskrcaju na ovo mjesto gdje se tragedija doživjela, što se sada kroz izjavu, evo u Večernjem listu, smo imali ovdje prilog Kornat, izjava pilota helikoptera jest da je on donio odluku gdje će spustiti u drugom tom dakle, spuštanju. Dino dakle, Klarić pokojni je bio krivo optužen u svakom slučaju. Dino Klarić, pa da, eto, to je to prebacivanje krivnje, traženje. Ali čini se da pravi krivci su negdje malo više ipak. Pa mislim da ih ima jako mnogo i da je najviše tu upravo u propustima. Ne vjerujem da je netko namjerno išao činiti zlo ljudima. To ne vjerujem. Ali propusti koji se događaju, jasnije. Oni su ti dobro. Koji su doveli do tragedije. Možda je propust to što se istraga ne želi izvesti na pravi način, krijući neke stvari. Možda je to najveći propust. Gospođice Stančić? Pa vrlo vjerovatno da je to tako, ali ne mogu sa sigurnošću tvrditi. A što se tiče ovog priloga sad koji je upravo pušten, u slučaju Paška Petrine, ja osobno smatram da je on u ovom slučaju žrtveni janjac. Što se tiče gospodina Dražena Slavice, ja smatram da je on samo do jedne razine kriv. Ja ne smatram da je on kriv za cijelu tragediju. Kriv je do jedne razine. A što se tiče pokojnog Dina Klarića, smatram da je to skandalozno i sramota da se na mrtve svaljuje krivnja, jer se mrtvi ljudi, nažalost, ne mogu braniti, pa je to po meni nešto što je... Gospodine Gauš, vi ste to doživjeli kao linč, tu se slažemo negdje svi. Apsolutno. A gledajte, evo, ajde počet ću od gospodina pokojnog Klarića. Gledajte, kada neko može olakotno donesti onako, od ruke, da tako kažem, pa je on donesao krivu prosudu. Znate, trebali biste biti vidovnjak, pa znat kako će vam se desiti. Ja sada iza ovoga bi bio vodi u ljude, bajpasirao, pa sve okolo i ne bi bilo se desilo. To je apsurdno. Gospodin Dino Kozlevac je lipo rekao isto praktično i mi smo svi gledali. Najlogičniju ruta je bila. Zašto isto gospodin Klarić tamo odabrao mjesto? Mi smo isto gledali. Iz prostog razloga, kad je kruška puštena na ono mjesto, tamo su vam takvi špici od kamenja, zato je došlo i do puknutja gume i normalno da su oni išli na najbolju poziciju koja je bila moguća. I još nešto da kažem, gledajte, oni tada sigurno nisu očekivali ovaj razvoj događaja. Gospodin Klarić je išao najlogičnijim putem prema toj kruški. Pa velim da je očekivao, pa bi bio pet minuta zastavili, pet minuta posto. Oko gospodina koje kažemo oko opuška, znate, to je jako diskutabilno. Jako diskutabilno. Na tome isto to je ishitreno, apsolutno ishitreno. Oko gospodina Slavice, evo, spominjete tu kanader. Ja ću vam reći jednu stvar, ali evo, bez ikakve zadrške. Da sam ja imao tamo dojavu da mi gori prva kultura i da mi ide na vodice, ja bi apsolutno istu odluku bio donesao. Još jedno pitanje za vas. Čuli ste cijelu emisiju, puno argumenta je izneseno. Da li još uvijek sad, gospodine Gauš, stojite pri teoriji o eruptivnom požaru, li vam se to čini da to onako nije baš moguće točno? Da.
Dozvolit ćete, ja kažem, ne istražujem ovog momenta, mi smo na osnovu određenih parametara. Ne, vas osobno pitam. Osobno da. Vjerujete i dalje? Da. Ok, hvala vam. Da li je nešto bilo još drugo, to neću. Da, ali recite mi onda kako su ti nekakvi aluminijski, ne znam, dijelovi vatrogasne opreme koji su bili u ovom donjem dijelu noge, bili potpuno rastopljeni i rastaljeni. Kako se to moglo dogoditi u tom eruptivnom požaru? To nije baš slučaj. Papiri ne izgore. Jednostavno ovako, ulazimo sada s ovim kad idemo, da ulazimo već u nekakve detalje istrage i sve skupa. Ja isto tako ne želim sada ovog momenta poći u nekakve detalje, da li će istraga biti za 5 dana, za 10 ili nešto je već bilo rečeno da će to biti, ne znam, poslije izbora, prije izbora, zbilja ne znam. Radi dosta ljudi na tome, ja osobno nisam direktno vezan taj. Hvala vam. Pregledatelji, gledali ste Latinicu na temu Istina o kornatskoj tragediji. Hvala vam što ste bili s nama. Lako noć.